Na samom početku ću opisati kako izgleda Yamahin style i kako izgleda njegova struktura. Dakle, ritam koji sviramo na aranžeru je u stvari obična standardna MIDI datoteka koja ima 16 kanala. Ove MIDI informacije su osnovni dio ritma, a njima su dodani još neki podaci koji kontroliraju kako će se style ponašati kada ga sviramo u aranžeru. Dio tih podataka možete vidjeti u prvom taktu, takozvanom headeru, i tu vidimo naziv stajla, tempo, copyright informacije i onda za svaki kanal volumen, panoramu, vrstu zvuka. A možemo reći da ovi podaci određuju generalna svojstva svih kanala i da djeluju na sve sekcije stajla. U MIDI-u vidimo i takozvane markere, a oni označavaju početak pojedine sekcije. Smješteni su na onaj takt gdje počinje varijacija, prijelaz, intro, ending ili break. Pored ovog postoje i informacije koje nisu vidljive u samoj strukturi MIDI-a. Radi se o takozvanim CASM podacima i oni određuju pravila po kojima će svirati kanali i note u MIDI datoteci. CASM u stvari upravlja Yamaha stylom i bez njega on ne može pravilno funkcionirati. Yamaha nikada nije otkrila potpunu specifikaciju ovih podataka i čak se ne zna što znači sam naziv CASM. Ipak, neke osnovne funkcije su dostupne korisnicima i mogu ih uređivati u klavijaturi ako odu u izbornik style kreatora i onda odaberu SFF Edit. Pogledajmo kako to izgleda u style kreatoru. Video sam snimao na Genosu, ali isti je princip i na ostalim Yamaha aranžerima, jedino je sučelje nešto drugačije. SFF je u stvari kratica za Style File Format. Da biste mogli raditi u ovom izborniku, preduvjet je da kanal koji obrađujemo mora biti otključan. Prikazao sam na jednom videu kako se taj problem rješava s tvorničkim ritmovima, gdje su sve trake zaključane osim bubnja, ali kada traku snimamo direktno od samog početka u style kreatoru, ona je automatski otključana. Potrebno je znati još par stvari. SFF funkcije ne djeluju na kanale bubnja i zato je zadana vrijednost za drum 1 i za drum 2, root fixed i bypass. Pored toga, uobičajeno je da se na kanalima chord 1 i 2 nalaze pratnje poput gitare ili pijana, na padu svira neka podloga, a kod phrase 1 i 2 sviraju instrumenti koji dopunjuju ritam određenim frazama. Zato je Yamaha napravila da se prilikom snimanja na ove kanale automatski postavljaju odgovarajući SSF parametri. Međutim, mi možemo mijenjati po vlastitoj želji i ne postoji ograničenje gdje će koji instrument svirati. U gornjem polju ovog izbornika možete vidjeti Target Channel. To je u stvari ciljani kanal i tu biramo onaj kanal koji želimo obrađivati. Ako smo prethodno stavili status snimanja, recimo na chord 1, ovaj Target Channel će se sam prilagoditi. Međutim, morate znati da ako kanal nije otključan, mi ga možemo mijenjati u ovom polju, međutim, vrijednosti koje mijenjamo dolje neće djelovati i neće vršiti promjene. Ispod toga vidimo prvo polje koje se zove Source Root Chord. Ovdje postoje dvije vrijednosti. Sa Source Root određujemo izvorni tonalitet koji ćemo koristiti kod snimanja, a kod Source Chord određujemo vrstu akorda. U praksi to izgleda ovako. Recimo da na kanal chord 1 želim staviti pratnju gitare koja svira u C duru.
namjestit ću na C i ovdje postaviti na maj. Style ćemo spremiti i onda ćemo poslušati kako to zvuči kada ga sviramo live. Sada vidite da možemo mijenjati root i chord i recimo ako nam je lakše svirati u F duru, možemo postaviti da source root bude F, a ako želimo svirati u F molu, stavit ćemo da je source chord mol. Iako ovo nije uobičajena postavka, namjerno sam napravio izuzetak samo za ovaj video. Stišat ću kanale bas gitare i prve gitare da mi ne smetaju prilikom snimanja. I idemo sad poslušati kako to zvuči kada svi koristimo taj style. Znači na kordu 1 imamo nešto odsvirano u C duru, a na kordu 2 imamo nešto odsvirano u F molu. Dakle, možete čuti da i kord 1 i kord 2 potpuno funkcionalan i funkcionira kada ga sviramo u stylu. Međutim, ono što trebate znati i vrlo je važno, da ova namještanja kod source roota i korda moraju biti napravljena prije nego što snimamo određene kanale. Jer ako vrijednosti u source root i kordu želimo promijeniti nakon što smo snimili određeni kanal, on jednostavno neće djelovati i neće imati funkciju. Ono što stvara zabunu kod ljudi, pa vidim da se neki ljute na to jako, jest izvorna postavka koja je kod Yamahe postavljena uvijek na CM7, dakle na C maj. Kada takav ritam slušamo u Style Creatoru, on će zvučati kao da sviramo C maj. Ali kad ga koristimo u normalnom modu sviranja, on će biti potpuno ispravan. Isti slučaj kao sa ovim malo prije F molom. Sada, nisam u potpunosti siguran zašto je Yamaha odredila baš ovakav pristup. Pretpostavljam da je to povezano s modelima aranžera iz 90-ih godina, kada je CA-CM imao manje opcija. Tada su preporučene note imale veću ulogu nego danas, pa ako pogledamo upravo ovaj C maj, onda imamo 4 tona koji čini osnovni akord, a postoje još 2 koji su preporučeni. Pogledajte tabelu i vidjet ćete raspored svih tonova kada je C osnovni ton. Dakle, vrijedi pravilo. Ako u C maju snimamo kord i pad kanal, onda trebamo koristiti tonove C, E, G i H. Kada snimamo bas ili phrase kanal, možemo koristiti tonove C, D, E, G, A i H. Ako poštujemo ova pravila koja su prikazana u tabeli, dobit ćemo potpuno ispravnu pratnju u stylu. Ovo je osnova i od ovoga uvijek treba krenuti, međutim postoje i druge varijacije, ali one se ne mogu kontrolirati u samoj klavijaturi. Zato je potrebno koristiti računalo
Ali sada ću se usmjeriti samo na ono što se nalazi u Style Creatoru. Za prvi video na ovu temu ovo bi bilo dovoljno. U izborniku Edit SFF preostala su nam još 3 polja. Iza njih se skrivaju neke funkcije i uskoro ću i to objasniti u mojim narednim videima. Do tada budite mi dobri, veseli, zdravi, čuvajte se koronavirusa i primite pozdrav od Kaspera.